Iz Nastavnog zavoda za javno zdravstvo poručuju, nakon ove godine u Primorsko-goranskoj županiji kreće cijepljenje protiv koronavirusa. Na Riječkoj tržnici nošenje maske obavezno je i na otvorenom prostoru. Svjetski poznati dizajner u Kostreni uredio dva mjesta za blagdansko fotografiranje. Nogometaši Rijeke nastavljaju naporan ritam utakmica. Nakon velikog boda protiv Real Sociedada, sutra ih na Poljudu čeka Hajduk. Sutra će biti umjereno i pretežno oblačno, povremeno s kišom. Oborina će lokalno biti obilna, a mogući su i pljuskovi s grmljavinom. Hrvatska je naručila 5.600.000 doza cjepiva protiv koronavirusa od raznih proizvođača, te dodatnih 300.000 doza za kraj 2021. godine. Kada će stići prve doze cjepiva još se ne zna, a u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije u tijeku su pripreme za cijepljenje. U prvoj fazi koja će nastupiti najvjerojatnije neposredno poslije nove godine u Primorsko-goranskoj županiji će biti u prvoj fazi cijepljeno 4.346 osoba. To su dakle one skupine koje se odnose prvenstveno na zdravstvene radnike, a s druge strane su to dakle djelatnici i korisnici svih domova u Primorsko-goranskoj županiji. Druga faza cijepljenja podrazumijeva nezdravstvene djelatnike u zdravstvenim ustanovama, te starije osobe i kronične bolesnike. Cijepljenje će biti besplatno i dobrovoljno. Treća faza će obuhvatiti dakle sve ostale koji ne spadaju u ove prethodno navedene kategorije, a koji su zainteresirani za cijepljenje. Cjepiva većine proizvođača, da bi bila učinkovita, moraju se primiti u dvije doze i to u razmaku od nekoliko tjedana. Europska unija iznimno vodi računa o sigurnosti cjepiva, tako da ćemo moći biti sigurni da sva cjepiva koja ćemo mi dobiti, a radi se o više različitih proizvođača, da će biti dobro provjerena i sigurna za primjenu. U Primorsko-goranskoj županiji u posljednja 24 sata 278 je novo zaraženih koronavirusom. Mi i dalje u stvari bilježimo jedan umjereni epidemijski rast u našoj županiji, što je donekle ohrabrujuće, međutim trend nažalost još uvijek nije dobar, on još uvijek nije u smislu potpune stagnacije ili pada. U Riječkom KBC-u hospitalizirano je 125 COVID pozitivnih pacijenata, od kojih je 16 na respiratoru. Tijekom jučerašnjeg dana 5 osoba je preminulo. I dalje postotak hospitaliziranih, udio hospitaliziranih među aktivnim slučajevima iznosi između 4 i 5%. Ukupno je zaraženo 29 korisnika domova za starije i nemoćne osobe, te 23 djelatnika. Što se tiče stanja u školama i na fakultetima, trenutno su 171 učenik, 50 studenata i 35 nastavnika COVID pozitivni. Prioritet je da se nastava održi pogotovo za osnovne škole. Pretpostavljam da ste upoznati sa odlukom prema kojoj će srednje škole od 14.12. preći u online režim nastave. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj su zabilježena 4.084 nova slučaja zaraze koronavirusom, a 70 osoba je preminulo. Na glavnoj riječkoj tržnici nošenje zaštitne maske od danas je obavezno i na otvorenom prostoru. Ok, vidite kako je puno ljudi. Mislim, logično da se moramo čuvati. Obavezno, obavezno. Treba se čuvati. Rekli su da ide u gore u zraku, da možemo dobiti preko aerosola. Znači, trebalo bi nositi maske. Treba se zaštititi, tako. Znači, treba nositi maske na otvorenom. Mi smo tu, evo, koliko ljudi tu imamo. Treba nositi maske, da se zaštitimo jedan drugoga. Bogata ponuda na riječkoj tržnici jutros je privukla mnogo građana. Prodavači su osim prodajom zadovoljni i s novo uvedenom mjerom. Ne mogu ja imati masku, kupac nema. I ja moram imati i kupac mora imati. To je to. Ako se svi pridržavamo pravila i nositi maske i to je pravilno i to je za mene u redu. Čista desetka.
Na svim otvorenim prostorima u okolnostima povećane mogućnosti prijenosa virusa, odnosno tamo gdje nije moguće održati metar i pol razmaka, obavezno je nošenje zaštitne maske. Na vanjskom prostoru se maska ne mora koristiti ako ste sami na ulici, ako ne dolazite na udaljenost sa drugim osobama, na udaljenost manju od metar i pol. Ali nošenje, dakle, tamo gdje se ljudi kreću, dakle, u javnim prostorima, u vanjskom okolišu, gdje ljudi mogu doći na udaljenost manju od metar i pol, tamo je nošenje maske obavezno. Od danas se počinje kažnjavati nenošenje ili nepravilno nošenje maski tamo gdje su one obavezne, a za građane će te kazne iznositi 500 kuna. Od danas pa do 21. prosinca na snazi su i nove mjere za Primorsko-goransku županiju, a to su zabrana posjeta korisnicima domova za starije i nemoćne osobe, osim u iznimnim slučajevima, dok se osobama starije životne dobi i rizičnim skupinama preporuča da ne koriste javni, gradski i prigradski prijevoz u vremenu od 6 do 8.30 sati, osim u opravdanim slučajevima. Duh božićnih blagdana u Kostreni ove godine donosi najljepša božićna bajka Kostrene. U sklopu Dana općina Kostrene, koji počinju 4. prosinca, a završavaju 13. prosinca, općina Kostrena, Centar kulture Kostrena i turistička zajednica napravili su najljepšu bajku Kostrene. Ona podrazumijeva osmišljavanje ovog fotopointa koji se nalazi iza mene, u čijem nam je kreiranju pomogao Juraj Zigman. U nju se svojim radom uključio i poznati hrvatski modni dizajner Juraj Zigman, koji će prigodno urediti dva nova fotopointa. Ona je uvali Žurkovo, već je gotov. S obzirom da je baš sad jako popularno imati dobar fotopoint sa dobrim pogledom koji u Kostreni sigurno imamo na ta dva mjesta, to je, znači, uvala Žurkovo i prostor ispod Kostrenke, tako da bit će sigurno vrlo atraktivni za slikanje i za poslat, na primjer, svojim najmilima neku razglednicu. Činilo mi se super zato što sam ja u Kostreni, radim i stvaram u Kostreni, tako da to je jedan spoj koji je zapravo trebao biti normalan, to je neki mali moj doprinos. S obzirom kako su adventske manifestacije zbog epidemiološke situacije zabranjene, općina Kostrena je to nadomjestila nikad bogatijom blagdanskom rasvjetom. Tako da je dodatno ukrasila naša poznata mjesta u općini. Sidro koje ste sigurno vidjeli na putu do ovdje bit će osvjetljeno. Fotopoint i ova ovdje uvala Žurkovu, to je jedno od novih mjesta koje se osvjetljava. Potom zgrada turističke zajednice, prostor ispred Narodne čitaonice Kostrena, ali uglavnom cijela Kostrena svijetli, tako da se nadam da smo barem na taj način uspjeli donijeti ovaj adventski duh. Isto tako, tijekom prosinca putem društvenih mreža, božićna čarolija izrade blagdanskih ukrasa ući će u svaki dom. 4 video uratka koji se vrte na društvenim mrežama i svakoga utorka imate mogućnost postati sretan dobitnik kostrenske torte. Također, zbog epidemiološke situacije, ovogodišnja svečana sjednica općinskog vijeća Kostrene će 6. prosinca na dan općine i blagdan Svetog Nikole biti održana online. Od jučer u Eksportu na Delti može se razgledati izložba Krajolici sjećanja u grafitima, koja se temelji na fotografijama koje su tijekom proteklog desetljeća snimili istraživačica i istraživači koji rade na području bivše Jugoslavije, Rozvita Kersten Pejanić, Vjeran Pavloković, Erik Ušić i Kevin Kenjar. Svaki od njih analizirao je političke izjave, značajke i osjećaje koji se manifestiraju i realiziraju u obliku grafita i drugih jezičnih i semiotičkih znakova koji se nalaze u fizičkom krajoliku. Fotografije vizualnog krajolika sjećanja iz različitih dijelova Hrvatske i drugih zemalja bivše Jugoslavije na eksplicitan način prikazuju političke sukobe i ideološke premise, povijesne rupture i mnogostruke slojeve prošlosti, kao i odnose i identifikacije unutar i izvan različitih grupa. Iako su autorica i autori temi pristupili polazeći iz različitih disciplina, zajedno dijele fascinaciju među odnosima grafita i krajolika sjećanja, u ovoj regiji osporavanih narativa i kompleksnih povijesti.
Izložbu organizira Centar za napredne studije Sveučilišta u Rijeci, a održava se u sklopu programa Krajobrazi sjećanja, programskog pravca Doba moći, sastavnog dijela programa Rijeke 2020 Europske prijestolnice kulture. U Pulskom je amfiteatru predstavljen prototip društvene inovacije Puzla arene za slijepe i slabovidne osobe. Ovaj prototip rezultat uspješne suradnje Sveučilišta Jurija Dobrile u Puli i Zaklade za poticanje partnerstva i razvoja civilnog društva, a uz pomoć Pulske škole za odgoj i obrazovanje i Pulske medicinske škole. Izvanredni profesor doktor znanosti Sven Maričić kao ravnatelj Znanstveno-istraživačkog instituta Vizio te profesor Sveučilišta Jurija Dobrile u Puli u suradnji sa svojim studentima kreirao je prototip ove puzle. Ono zašto smo se u stvari danas ovdje okupili je da u sklopu projekta 3D for Vet radimo jednu prezentaciju jednog dijela, samo manjeg segmenta. Ovo je samo jedan manji dio bio na proljeće kada nadamo se popuste epidemiološke mjere. Napravit ćemo jednu puno detaljniju i sa puno više informacija. Ovo je ono što se kaže obilježavanje dana osoba sa invaliditetom na način na koji možda i najbolje bilo moguće, to je da naši studenti i studentice naprave 3D model i da ga onda ovdje pred vama predstavimo. Ova je puzla arene za slijepe i slabovidne osobe tek jedan u nizu proizvoda koji mogu pomoći ranjivim skupinama, a na koje je Pulsko sveučilište posebno ponosno. Velika je stvar iz više razloga. Prije svega za studente koji su se zaista trudili i bili su visoko motivirani i vrijedni da izrade dakle, ovaj model u 3D tehnologiji. Isto tako veliki je značaj naših nastavnika mentora koji su ih motivirali da to sve skupa zapravo rade. To je jedna duža priča, jedna ozbiljna priča koja traje već neko vrijeme. Uglavnom vezana je za otvaranje znanstvenog tehnološkog instituta Vizio pri našem sveučilištu, kada smo zapravo počeli i sa izradom modela 3D robotske ruke na Ericssonovoj Nikola Tesla ljetnoj školi znanosti. Osnovni je cilj ove 3D puzle slijepim i slabovidnim osobama pomoći da si predoče kako zapravo izgleda arena, ali i poticanje djece na slaganje puzle sa čime razvijaju motoričke sposobnosti i rade na koncentraciji. No koliko je ova inovacija korisna, najbolje je čuti iz usta slijepe osobe. Naravno da sam prisustvovao često ovakvim prilikama kad se nešto napravi za dobrobit slijepih, da se omogući dostupnost i pristupačnost. Da je tamo negdje recimo 78. godine bilo ovako nešto izrađeno, ne bih bio došao tražiti lijevi ćošak od arene, ali s obzirom da ja nisam vidio pa nisam znao da Pulska arena nema ni lijevog ni desnog ćoška, obično kad se nešto prilagodi slijepim osobama, ja kažem da se danas osjećam manje slijepim nego inače. U ovaj su projekt bili uključeni studenti i studentice Robert Krajačić, Selma Bitić, Manuel Bratović, Ante Bačić, Karlo Polić, Mateo Gregorović, Juraj Vivoda, David Ivanek i Ivan Maretić. Sjajan bod u utakmici protiv Real Sociedada već je arhiviran, a o novim bodovima se razmišlja na jugu Hrvatske. Nogometaši Rijeke sutra igraju jadranski derbi. Jadranski derbi uvijek daje emociju više. U tom smjeru ćemo se spremati. Ja mislim da smo u dobroj formi, što mislim da je jako bitno. Želimo prikazati sve što u danom trenutku možemo. Igrači mislim da su spremni. Sigurno će biti neizvjesna utakmica kao uvijek. Meni je najbitnije da opet držimo fokus kroz cijelu utakmicu, da iskoristimo prilike koje će nam se ponuditi i držimo dobru organizaciju igre kroz cijelu utakmicu. Tako to nam je neki cilj i sigurno ja mislim da ako to sve napravimo kako treba na našoj razini, možemo se nadati nekom pozitivnom rezultatu. A o naboju sutrašnja dva protivnika ne treba previše trošiti riječi, kao ni igrače dodatno pozivati na angažman. No tko će sutra istrčati protiv Hajduka još je uvijek nepoznanica. Ja ću reći da ćemo čak i na autobusu brojati igrače u smjeri kako ćemo ih zarotirati.
Sigurno Čerin je onaj koji se uzlijedio i vjerojatno završio čak i ovu sezonu, to nije dobra vijest za nas. Ostale ćemo vidjeti, jer dan, dva nakon utakmice je uvijek ono škatljivo vrijeme i puno toga se može poremetiti. Tako da, ali mirni smo, medicinska služba radi svoje, igrači su spremni, rekao sam, mladi su, im puni smo energije, želimo igrati na tri dana. Tako da ja u tom ne vidim nikakvog problema, nego samo želim mentalni fokus na utakmicu, što sam rekao, koja je uvijek emocija za nešto više. Utakmice na polju dopočinju u 17:05. Nakon Hajduka, Rijeka u četvrtak na Rujevici igra posljednju utakmicu u Europa ligi protiv AZ Alkmara.